Dobar dan, dragi učenici. Dobrodošli na video lekciju iz informatike za 5. razred. Nakon današnje lekcije moći ćeš prepoznati i imenovati algoritamsku strukturu ponavljanja kao petlju, objasniti svrhu korištenja for petlje kada je poznat broj ponavljanja, postaviti brojač ponavljanja, definirati njegovu početnu i završnu vrijednost te način povećanja u for petlji, riješiti problem pisanjem algoritma u pseudojezik, prikazati algoritam pomoću dijagrama tijeka koristeći standardne simbole, prevesti algoritam u Python kod i uspješno ga izvršiti na računalu. Pojasnimo što je for petlja. To je algoritamska struktura ponavljanja koja se koristi kada znamo koliko puta želimo ponoviti neki skup naredbi. Umjesto da istu naredbu pišemo više puta, koristimo for petlju koja automatski postavlja početnu vrijednost brojača, provjerava uvjet, povećava vrijednost brojača nakon svake ponovljene radnje. Kada koristiti for petlju? Koristimo ju kada unaprijed znamo koliko puta želimo ponoviti neki zadatak. Na primjer, ako želim ispisati pozdrav Bog 5 puta, for petlja je za to pravi izbor. Petlja for sastoji se od nekoliko ključnih dijelova. For označava početak petlje. Nakon nje dolazi varijabla brojača. Najčešće je to slovo i, ali može biti i bilo koji naziv koji ima smisla. Ta varijabla automatski poprima vrijednosti koje joj odredimo. Zatim slijedi ključna riječ in koja povezuje brojač s nizom vrijednosti koje će petlja prolaziti. Najčešće se koristi funkcija range koja određuje od koje do koje vrijednosti petlja ide i kojim korakom. Na primjer, range 1,6 znači da će petlja krenuti od broja 1, a završiti prije broja 6. Dakle, ponovit će se za vrijednosti 1, 2, 3, 4 i 5. Nakon toga dolazi dvotočka kojom označavamo da slijedi blok naredbi koji pripada petlji. Sve naredbe unutar petlje moraju biti uvučene, što znači da moraju imati razmak. Unutar petlje pišemo ono što želimo da se ponavlja. Svakim prolazom vrijednost brojača se automatski mijenja, sve dok ne dođe do krajnje vrijednosti. Pogledajmo primjer for petlje u Pythonu. Želimo ispisati brojeve od 1 do 5. I je brojač ponavljanja. Znači počinjemo od 1 i stajemo na 6, ali 6 ne uključujemo. Svaki puta brojač se povećava za 1. Rezultat ispisa su brojevi 1, 2, 3, 4 i 5. Dijagram tijeka je vizualni prikaz koraka i odluka u nekom procesu ili algoritmu. On nam pomaže da vizualiziramo kako se petlja ponavlja. Dijagramom tijeka crtamo rješenje prije nego napišemo Python kod. U Pythonu se možemo koristiti i pseudojezikom. To znači da pišemo korake u stilu Pythona, ali još ne baš kao pravi program. Dakle, prije nego zapišemo program u stvarnom programskom jeziku poput Pythona, dobro je prvo zapisati što želimo da taj program radi. I to učinimo upravo pseudojezikom. Pokušajte sami odgovoriti na ova 3 kratka pitanja o for petlji. Odgovore zapišite na papir ili samo odgovorite usmeno, pa pokrenite video i provjerite jeste li pogodili. Sada ćemo pogledati neke greške koje se često dogode kada koristimo for petlju. Prva greška je u funkciji range. Primjerice, ako napišemo range 1,5, petlja će proći kroz brojeve 1, 2, 3 i 4, ali ne i 5. Zašto? Jer Python staje prije zadnjeg broja. Ako želimo da se ispiše i broj 5, moramo napisati range 1,6. Druga česta greška je zaboravljena dvotočka na kraju naredbe. Treća greška je povezana s uvlačenjem koda. To se zove indentacija. I evo jednog zadatka za razmišljanje. Pogledaj pitanje i zapiši kako bi to riješio. Možeš na papir ili u bilježnicu. Kada završiš, ponovno pokreni video i usporedi svoje rješenje s onim koje je prikazano.
Nadam se da si uspješno riješio prethodni zadatak, a sada opet zaustavi video. Riješi zadatak koji vidiš na ekranu, zapiši rješenje, a nakon toga pokreni video i usporedi svoje rješenje s ponuđenim. Za kraj današnje video lekcije ponovimo što smo naučili. Naučili smo što je petlja i zašto je važno prepoznavati ponavljanje u programu. Posebno smo se bavili for petljom jer je idealna kada znamo točno koliko puta nešto želimo ponoviti. Pokazali smo kako se rješenje može napisati u pseudojeziku i dijagramu tijeka, a zatim smo sve to znanje pretočili u prave Python programe. Ako ti je ova lekcija pomogla u svladavanju gradiva, podijeli ju s prijateljima. Možda i njima olakša učenje. Također, uzmite trenutak i sami procijenite koliko ste naučili.